Dobar dan. Ja sam Nataša Srdač, predsjednica Hrvatske 21. stoljeća. U zadnjih sedam godina kroz Adriatic institut za javnu politiku, čija sam bila predsjednica, ugostila sam u Hrvatskoj reformatore, ministre i zemalje koje su uspješno proveli reformu. To je bio Moris Mektig iz Novog Zelanda koji je bio ministar sedam različitih ministarstava, uh, Jose Pinjera iz Čilea koji je bio ministar rada i mirovinske reforme, uh, premijera Estonije Mart Lara ministra Slovačke Mikloša. E, ti ljudi dolazili su u Hrvatsku i mi smo zapravo željeli da oni razgovaraju sa našim ministrima i državnim dužnosnicima kako bi u Hrvatskoj proveli one reforme koje su uspješno provedene u ovim drugim zemljama. Međutim, vidjeli smo da kod nas nije bilo sluha za provođenje reformi gledavši na zadnjih 20 godina vidimo da su političke strukture do sada zapravo vršile pritisak politički pritisak na sudstvo na medije na ekonomiju i razlog tome je uglavnom bila politička korupcija koja je, jedno, je jedino tako mogla prolaziti nekažnjeno znači ono što mi moramo napraviti je prvo riješiti se političke korupcije u našoj zemlji i poslati zapravo signal našim hrvatskim građanima i zapravo ulagačima potencijalnim ulagačima u Hrvatsku da Hrvatska ne tolerira korupciju. To ćemo napraviti na način Hrvatska 21. stoljeća se zalaže da se dovedu strani suci i tužitelji koji će pomoći domaćim stručnim i poštenim sucima i tužiteljima kako bi zapravo uspostavili nezavisno sudstvo, nezavisno pravosuđe koje je predovjet funkcioniranja društva, ekonomije i tržišta. Neophodno je oduzeti imovinu sadašnjim i prijašnjim državnim dužnostnicima za kojim se ne može dokazati kazati da je steđena na legalan način. Takvu imovinu treba uplatiti u državni budžet i koristiti isključivo za povrat javnog duga. Na taj način bi isto tako ne bi prebacivali teret plaćanja duga sadašnjim generacijama kroz porez odnosno budućim generacijama kroz povećanje javnog duga vrlo je važno isto tako uspostaviti fiskalnu odgovornost države što znači da država treba manje trošiti kao što i mi u domaćinstvima ne možemo trošiti više nego što uprihodujemo znači više od onoga što zaradimo e, tako i država ne može trošiti novac koji nije zarađen to znači da moramo pod hitno smanjivati javni duh kroz smanjenje rashoda uravnotežiti budžet što znači da moramo imati znači ne možemo imati rashod veći od prihoda i moramo postaviti ustavno ne na nivo javnog duga. E, to Hrvatska 21. stoljeća namjerava napraviti e, ukoliko dođe na vlast. E, također, e, vrlo je važno zapravo povećati zaposlenost i povećati ekonomski rast, odnosno život standard gra, gra, hrvatskih građana. E, to ćemo moći napraviti kroz ulaganja. Znači, za svako otvoreno, za jedno novo radno mjesto, e, najprije je neophodno zapravo ostvariti ulaganje. Znači, ulaganja koju će voditi hrvatski ljudi, znači građani Hrvatske, a isto tako imati i ulazak novih tehnologija i e, ovih ulagača iz inozemstva koji će biti isto tako zainteresirani ulagati u Hrvatsku koja nema korupcije i u kojoj postoji povoljno ekonomsko okruženje za ulaganja. Za ostvariti povoljno ekonomsko okruženje mi moramo neophodno smanjiti poreze. Hrvatska dvadeset jedan stoljeća se zalaže za flat tax znači za jedinstvenu stopu poreza koja bi bila manja od 20%. posto za postepeno smanjenje poreza na dodatu vrijednost na nivo od 15%. posto i znači smanjenje doprinosa iz plaće e, i kroz isto tako istovremenu reformu zdravstva i, a, zdra i mirovinskog osiguranja i zapravo ukidanja svih licenci, dozvola, odobrenja koji ne donose direktnu, e, direktnu dobrobit za naciju, a u kojima se zapravo samo e, zapravo pojavlja korupcija i odugovlačenje u postupku određenih e, procesa. Bitno je znači, ostvariti takvo ekonomsko okruženje gdje će ulagači i domaći strani moći zapošljavati nove radne ljude, znači nova radna mjesta otvarati i zapošljavati nove ljude kako bi smanjili sadašnju nezaposlenost koja se zapravo kreće oko visokih 20%, ukoliko ne računamo zapošljavanje tokom sezone. Bitno je da mladi ljudi ostanu u Hrvatskoj, znači mladi ljudi ostanite, glasajte i promijenite ovu zemlju na bolje. Znači mi moramo stvoriti prilike za mlade ljude da mogu naći zaposlenje u Hrvatskoj Hrvatskoj i da mogu prosperirati i poslovno i privatno u ovoj lijepoj zemlji. E, mi moramo, ne, ne moramo bježati više, znači ne moramo bježati u Ameriku, Novi Zeland, Australiju, u zemlje Evropske zajednice kako bi ostvarili američki, novozelandski, australski san. E, mi možemo ostati u Hrvatskoj i po prvi puta ostvariti hrvatski san u Hrvatskoj. To je naš cilj, cilj Hrvatske 21. stoljeća da mladi ljudi ostanu u Hrvatskoj i da ostvarimo hrvatski san. E, naša pozicija, pozicija Hrvatske jedan stoljeća je vezano za ugovor s europskom unijom je da je sadašnji ugovor sa Europskom unijom nepovoljan za hrvatske građane. Mi, od nas se traži da se mi odreknemo isključivo gospodarskog pojasa na moru koji nama pripada. Znači da se odričemo milijarde dolara, odnosno milijarde eura vrijednosti potencijalnih nalazišta nafte, plina, ribarenja od kojih živi veliki broj hrvatskih porodica i to dajemo za ništa. Mi jednostavno kažemo da mi to ne trebamo. E, to je jednostavno nedopustivo. Nas niko ne može prisiliti da se odreknemo gospodarskog pojasa na moru, da, da stavimo ograničenja na našu poljoprivredu i da prestanemo uzgajati novu vinovu lozu. E, zgodno je spomenuti da su naši vinari i naša vina poznata po cijelome svijetu. E, Babić u Novom Zelandu, Grgić u Americi. Grgić je stavio američko vino na mapu svijeta, na jednom ta, ove, takmičenju u, u Parizu koje je bilo ove, o, koje se napravilo zatvorenih očiju. Prvi puta je ne francusko vino dobilo svjetsku nagradu po kvaliteti. I to je bilo Grgićevo vino, znači hrvatsko vino, odnosno vino hrvatskog vinogradara uzgojeno u Americi. E, mi smo poznali po Cinfandelu također. Znači to su, to su neprocijenjene vrijednosti kojih se mi ne možemo odreći ulaskom u, u Europsku uniju. Mi moramo gledati na, Evrop, na, na tržište svijeta kao naše potencijalno tržište. I u, baš u, u, u kontekstu vina zgodno je spomenuti Čile, koji je prije jedno 20 godina imao nekih 15 milijona dolara vrijednosti izvoza vina, a danas imaju više od milijarda. Znači, negdje milijardu 300 milijona a, vrijednosti do dolara vrijednosti izvoza vina. To su takvi neprocijeni potencijali kojih se zapravo Hrvatska ne smije odreći. E, Hrvatska 21. stoljeća ima tim mi imamo tim stručnjaka znači ekonomskih stručnjaka poštenih poslovnih ljudi pravih boraca protiv korupcije koji se zalažu za to da se oduzme imovina svim sadašnjim i prijašnjim državnim dužnosnicima za koju oni ne mogu dokazati da su istekli na legalan način i imamo znači ljude koji znaju što točno treba napraviti kada dođemo na vlas i zato bih ja pozvala građane hrvatske da prepoznaju zapravo svoj interes da je to naš interes a to je da možemo živjeti u jednoj prosperitetnoj zemlji. Znači, Hrvatska je postala neovisna zemlja. 1991. je proglasila neovisnost. Hrabri patrioti su obranili naše granice a mi Hrvati, građani Hrvatske, još uvijek nemamo ekonomsku slobodu. Vrijeme je da oslobodimo građane Hrvatske, da imamo ekonomsku slobodu u Hrvatskoj, da možemo se baviti, budemo kreativni, stvarati, trošiti naš novac, znači imati više, više novaca u našim džepovima umjesto da dajemo rastrošnoj državi i da stvorimo ekonomskog tigra jugoistočne Europe. Ja vas pozivam da glasate za Hrvatsku 21. stoljeća i da zajedno stvorimo bolju budućnost u našoj zemlji. Hvala vam glasajte za hrvatsko 21. stoljeća.